Nama, poštovane dame i gospodo, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime Vlade Republike Hrvatske u povodu dana antifašističke borbe ovdje u šumi Brezovice. Premda je ovaj praznik uspostavljen još 1991. kao što je kazao izaslanik predsjednika Sabora, gospodin Katičić, na inicijativu predsjednika Tuđmana, od ove godine Vlada Republike Hrvatske je nositelj organizacije njegovog obilježavanja, kao što i priliči državnom prazniku i tako će biti i u budućnosti. Bila je već ovladala najvećim dijelom Europe i započela je svoju bezumnu i zločinačku politiku porobljavanja naroda i istrebljenja u holokaustu u kojem je pobijeno oko 6 milijuna europskih židova. Njemačku i talijansku okupacijsku zonu, dok su veći dio Dalmacije, dijelovi Gorskog Kotara i Primorja pripojeni Italiji nakon što su ih vlasti NDH ustupile fašističkoj Italiji. A doneseni su i rasni zakoni protiv Židova i Roma, te Srba. U takvim složenim okolnostima, prije točno 80 godina u ovoj šumi, skupina od 70-ak poraca, uglavnom Hrvata, osnovala prvi sisački partizanski odred i krenula u oružani otpor. Među njima je bio i mladi Janko Bobetko, koji će 90-ih postati general Hrvatske vojske i načelnik glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske. Osim što je to bio prvi hrvatski partizanski odred, to je i prva antifašistička borbena jedinica u prostoru tadašnje Jugoslavije i u ovom dijelu Europe. Do kraja 1941. partizanski pokret u Hrvatskoj, kojem su se pridružili i brojni hrvatski Srbi, dosekao je 7000 pripadnika. Već u proljeće 1943. ovladao je najvećim dijelom Banovine, Korduna, Like i Sjeverne Dalmacije, što je dovelo do osnivanja Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Hrvatske.